Pozdrav svima. Dakle, danas smo se ovdje okupili s obzirom na činjenicu da će grad Zagreb danas u javnom savjetovanju uputiti novi prijedlog, dakle izmjena odluke o novčanoj pomoći roditelj-odgojitelj. Pratili ste i znate u proteklim tjednima da smo rekli da ćemo u najkraćem mogućem roku donijeti novi prijedlog i evo doista tako smo i postupili. Javno savjetovanje dakle, krenut će danas i trajat će 30 dana. No prije nego što predstavim glavne elemente novog prijedloga, nego što je naravno danas najveći interes svih, dozvolite da kažem nekoliko glavnih činjenica vezanih s kronologiju, čisto da evo, i javnost ima u tom smislu potpunu informaciju. Na snazi je još uvijek mjera koju je gradonačelnik Bandić uveo 2016. godine i na tu je mjeru do sada utrošeno 2,1 milijarda kuna iz gradskog proračuna. Još je u mandatu prošlog gradonačelnika bilo jasno da je ta mjera fiskalno neodrživa, no bivši gradonačelnik nije imao hrabrosti mijenjati je u smjeru da ona postane u bilo kom smislu održiva. Mi smo odmah po preuzimanju upravljanja gradom, dakle prošlo ljeto u kolovozu, donijeli prvu izmjenu u kojoj smo zaustavili obuhvat prihodnog korisnika i na taj način smo zapravo zaštitili proračun od daljnjeg naglog rasta troškova. Jer je do tog trenutka to bila jedna također karakteristika te mjere, da je ona zapravo, neću reći eksponencijalno, ali doista stalno imala snažan rast i bilo je vrlo teško predvidjeti gdje bi ona u nekakvom ukupnom trošku mogla završiti. Obuhvatnije izmjene u gradskoj skupštini, na tu su odluku korisnici pokrenuli postupak ocjene zakonitosti. Visoki upravni sud je nakon toga, dakle prvo, našu odluku iz prosinca obustavio njeno izvršenje i onda u srpnju ukinuo odluku iz prosinca. Tako da sada na snazi je dakle, još uvijek, tako kažem kolokvijalno, Bandićeva mjera roditelj-odgojitelj sa svim problemima i elementima te mjere o kojoj je već puno bilo govora u javnosti i u kojoj se najveći dio javnosti slaže da doista nužno treba izmjene. Prije nego kažem dakle, glavne elemente novog prijedloga, dozvolite još da podcrtam elemente presude koje su nam sada jasno morale biti vodič i vodilja u tome kako ćemo priložiti novi prijedlog. Podsjećam da je u obrazloženju presude sud u najvažnijem dijelu podržao naše očitovanje. U nekoliko smisla. Prvo, podržao je i istaknuo da imamo pravo kao demokratski izabrana vlast, legitimno pravo mjeru mijenjati uz samostalan odabir načina kako ćemo mijenjati. Utvrdio je da nema retroaktivnosti, što je jako važno, jer važno je tu podsjetiti javnost da su i oporbene stranke i udruge korisnika tvrdile da se radi o stečenim pravima koje se ni na koji način ne mogu mijenjati, sud je to demantirao. Također je utvrdio da nema niti jednog zakona po kojem bi mi morali, koji bi nam nalagao da tu novčanu pomoć isplaćujemo, da se dakle ne radi o obvezi grada, nego o pomoći, odnosno nekoj vrsti povlastice prema korisnicima. I ono što nam je sad izuzetno važno, što nam daje osnove za ovaj novi prijedlog, sud se zapravo složio s nama da je cilj koji želimo postići izmjenama, a cilj je da se značajna proračunska sredstva preusmjere u ono što mi vidimo kao javni interes, a to je brza izgradnja i povećanje kapaciteta gradskih vrtića kako bi omogućili upis sve zagrebačke djece vrtićke dobi, da je to legitiman cilj. Dakle, i dalje u ovom novom prijedlogu to je cilj. Dakle, izmijeniti mjeru roditelj-odgojitelj na način da u proračunu otvorimo što više sredstava kako bi ulagali u dječje vrtiće.